To očekujemo uskoro, vjerujem da ćemo zajedno ići i obići. Ja bih se zahvalio i ovim putem i medijima svima kad ste me zvali u veljači, što ste poštovali ugovor o tajnosti podataka, doslovno svi, apsolutno im hvala vam na suradnji, jer nam je interes grada, županije iznad svih. Ja vjerujem da će prva lopata uskoro, kao što ste vidjeli danas i u priopćenju Jabila, oni očekuju da će biti gotovo početkom 2024. godine, tako da očekujemo ubrzane radove. I drugo pitanje, samo kada smo baš u veljači špekulirali o broju radnika, tada se spominjao neki veći broj radnika od 4000, da li je ovih 1500 samo u prvoj fazi ili se i dalje možemo razgovarati? To mislim da je 4500 radnika, da je to bilo na stranicama Ministarstva gospodarstva, s obzirom da je moralo to tamo po zakonu i izaći. Ovih 1500 je sada, što će biti u budućnosti, to ovisi naravno o upravi tvrtke. Mi se nadamo da će, kao i svi, da će proizvodni pogon i sve ostalo zaživjeti ovdje i da će biti što više radnika. Ali kao što sam rekao, mi smo u pregovorima sa još nekim velikim investitorima da dođu na područje grada Osijeka u kojima pregovaramo, tako da vjerujem da će biti još dobrih vijesti iz Osijeka. Ukidanje komunalnog doprinosa, blizina, dobar geostrateški položaj svakako grada Osijeka, zatim dobro opremljena zona, tim, ponavljam, ne samo župan ja, nego cijeli međuresorni tim koji je sudjelovao, bio na dispoziciji od 24 sata, 7 dana u tjednu. Uistinu bili smo na raspolaganju za sve, jer smo svjesni da bez jačanja gospodarstva nema niti jačanja grada. Mi u ovom trenutku na području grada imamo infrastrukturu projekata preko 150 milijuna evra i ovo će svakako biti jedno osnaženje i gradskog proračuna što kroz poreze, što kroz prireze, što kroz novo zaposlene. Ali kao što sam rekao i Tinu, mi ne stajemo na tome, radimo i dalje, pregovaramo i dalje s investitorima, nudimo i dalje našu zonu. Ono što je bitno za reći, da u onom trenutku kad se počne izgradnja ove tvornice, tada možemo imati odjel za imovinsko-pravne odnose, razgovarati sa državom da nam daruju treću fazu zone u Nemetinu, gdje bi smještali iduće potencijalne investitore. Mi u ovom trenutku u gradu Osijeku imamo rekordnu zaposlenost, preko 50.000 zaposlenih, rekordna zaposlenost proteklih 10 godina. Prvi puta unatrag 10 godina, kao što je župan rekao, bilježimo veći broj useljenih nego iseljenih, a vjerujem da uz ovakve investicije, a ovo je najveća investicija u povijesti grada Osijeka, unatrag 30 godina svakako, ćemo taj trend i povećati i poboljšati. Pričati, bilo ih je više od 10, a ono što je ključno, što je nama bitno, da je to upravo Osijek. Kao što sam rekao, njihov tim je dolazio iz Amerike više od 7 puta s nama se sastajati, plus njihovi timovi iz Europe što su se nalazili i sastali s pročelnicima, gdje smo to sve u ovih godinu i pol dana izuzetno intenzivno radili, ali se isto tako održali i gdje. Znači u konferenciji više od 10 gradova. Što se tiče tvrtke, znači kao što ste mogli vidjeti, tvrtka se bavi visokim tehnologijama u autoindustriji i u zdravstvu, što imate na svakako njihovoj stranici jabil.com, a o tim svim detaljnim informacijama ne mogu ja razgovarati, oni će se svakako obraćati kao što su se i danas obratili vezano. Koliko ste uštedili investitora na komunalnom doprinosu? Znači ovako, mi smo potpisali ugovor pravo građenja, gdje nam je uplaćeno za prvu godinu 194 tisuće evra na 50 godina. Prve tri godine je 194 tisuće evra, ostalih, što grad prihoduje, ostalih 47 godina je 280 tisuća evra, dok investitor ne kupi parcelu. Koliko je ušteđeno na komunalnom doprinosu, to bi se sada trebalo izračunati, 2,5 milijuna evra. Procjena. Sam rekao, to su oni nam uplatili 194 tisuće evra i tako dok ne kupe je, znači 3 godine 194, ostali 47, 280 tisuće evra. Ako odluče se kupi, naravno tu ide procjenitelj i sve kako ide po zakonu, a ono što znači, su... Znači oni plaćaju kao neku koncesiju? Naknadu za pravo građenja. Naknadu za pravo građenja, a oni su, s obzirom da smo mi ukinuli komunalni doprinos na početku našeg mandata, evo kao što smo čuli, uštedili 2,5 milijuna. Jeste li ga ukinuli zbog njih?
Ne, ukinuli smo kako bi privukli sve investitore, kao što sam rekao, i sada imamo još neke investitore s kojima smo, ja bih rekao, došli u već visoku fazu pregovaranja. Neki posljedan razlog zašto su oni upravo danas izašli sa priopćenjem? Pa, to je, tako smo, to je bio NDA skroz do danas, danas kad to možemo komunicirati. Ako nema pitanja, evo ja vam se zahvaljujem na dolasku, vidimo se ubrzo i zahvaljujem svakako županu Osječko-baranjskoj županiji, srednjoj školi i svima koji su sudjelovali u ovome.